Dinamo znači više od igre, više od ovog stadiona bez kojega on ne bi mogao biti. Jedan od najboljih hrvatskih nogometaša u povijesti, a prema mišljenju mnogih najbolji Dinamov, Dražen Jerković, umro je 9. prosinca 2008. Rodio se u Šibeniku 1936. Kao 18-godišnji mladić došao je u Dinamo i ondje proveo 11 godina, cijelu igračku karijeru. Bio je visoki mršav, a igrao je u vrhu napada. Savršeni dribler i strijelac, pozvan po takozvanim škaricama, bio je često nerješiva enigma za suparničku obranu. Za Zagrebačke plave nastupio je 315 puta i postigao čak 300 pogodaka. Osvojio je naslov državnog prvaka 1958. te dva kupa. U dresu jugoslavenske reprezentacije osvojio je srebrnu medalju na Europskom prvenstvu u Francuskoj 1960. U finalu s 2-1 bolji je bio također bivši Sovjetski savez. Na svjetskom prvenstvu u Čileu 2 godine poslije osvojio je 4. mjesto, a s još petoricom nogometaša podijelio je naslov najboljeg strijelca u 4 pogotka. Jerković je za reprezentaciju Jugoslavije odigrao 21 utakmicu i postigao 11 golova. Zanimljivo, odigrao je jedno poluvrijeme i za reprezentaciju Hrvatske, koja je 50-ih igrala 2 neslužbene utakmice s Indonezijom. Nakon završetka igračke karijere u omiljenom klubu Dinamu, nastavio je i onu trenersku, zatim je kratko bio izbornik Jugoslavije, a sjedio je na klupi još nekoliko klubova. Kao prvi izbornik Hrvatske nakon raspada Jugoslavije, Jerković je 1990. vodio hrvatske nogometaše protiv Sjedinjenih Država u prvoj službenoj utakmici od 1945. kada su pobijedili 2:1. U nogometu je bio aktivan do 2000. ponajviše kao sportski direktor, najprije Vinkovačke Cibalije pa nogometnog kluba Zagreb. Jerković je bio vrlo čvrsta karaktera i stava. Njegova dosljednost često se doživljavala kao mana, pa je često bio u sukobu s rukovodstvima i institucijama, posljedica čega je, među ostalim, kratki staž na klupi reprezentacija.